Dionice radnicima, doduše ne svima i ne sve, ali iz Državnog ureda za upravljanje imovinom stiže najava da će u skoroj prodaji državnih udjela u brojnim tvrtkama dionice doista biti ponuđene ciljano baš radnicima. Za vas koji niste imali priliku sudjelovati u radničkom dioničarstvu 90-ih kroz danas zloglasnu kuponsku privatizaciju, evo prilike koju možda nećete željeti propustiti. Državni ured za upravljanje državnom imovinom upravo ovih dana sastavlja uredbu o radničkom dioničarstvu. Država bi se riješila nekih udjela u tvrtkama koje su djelomično privatizirane, a radnici bi mogli dobiti i popuste. Na radničko dioničarstvo već godinama čeka Marina Glokević iz većinskih državnih RIZ odašiljača. U RIZ-u želimo ESOP isključivo iz tog razloga što želimo da sami odlučujemo o svojoj sudbini, što imamo inženjere koji proizvode visoko sofisticiranu tehnologiju i iz razloga tog što ne žele nikakve, da budu predmet nekakvih zakulisnih igara, da nam se drugi miješaju od političkih uhljebljenja, od raznih interesnih skupina, nego da sami odlučujemo svoju sudbinu. Ako možemo proizvoditi takvu opremu koju smo evo jučer izvezli odašiljač u Japan, u Koreju, onda znači da isto tako možemo i upravljati sa svojom sudbinom. A za udjele u državnim tvrtkama interesira se i Zagrebačka burza. Potkraj svojeg premijerskog mandata privatizacije putem burze najavila je i Jadranka Kosor. Predsjednica uprave Zagrebačke burze Ivana Gažić i dalje čeka da se neke nove privatizacije dogode upravo tamo kako bi dobili barem dio pažnje javnosti kakvu su imali 2006. i 2007. godine. Mi smo na burzi svakako očekivali daljnje privatizacije, obzirom da privatizacija INA-e i HT-a koja se odigrala znači prije 2007. godine, koja je bila ujedno i najbolja godina za tržište kapitala, su donijele veliki broj novih investitora, a isto tako i veliku likvidnost tih dionica. Danas je HT uvjerljivo najlikvidniji papir svaki dan na hrvatskom tržištu kapitala i u tom smislu nama je svakako u interesu da takvih velikih dionica i imena vidimo još više. No što država zaista ima u portfelju? Među najvećim tvrtkama u kojima je država manjinski vlasnik su INA, Đuro Đaković, Viktor Lenac, Končar, Podravka i Uljanik. I te udjele za sada, sudeći prema poznatim informacijama, ne misle prodavati. Što bi imalo smisla kupovati? U Hrvatskoj ne postoji mnogo kvalitetnih firmi, posebno ne u državnom vlasništvu. Znači, ako država odluči ponuditi radnicima neke firme kao što je jedan primjer HEP, koji je jako dobra firma, jedna od najboljih, ako ne najbolja u Hrvatskoj, onda je to u redu. A s druge strane postoji jako puno loših firmi u stečaju koje, ako se te dionice daju radnicima, onda to stvarno nema smisla. Postoji naravno i problem, što ja smatram osnovnim problemom u Hrvatskoj, je to što kad ljudi dobiju te dionice. Znači, hrvatsko tržište kapitala kao takvo skoro da ne funkcionira. Da bi ljudi koji dobiju dionice imali mogućnost prodaje i to u bilo kojem momentu, treba likvidnosti. Znači, hrvatsko tržište kapitala bi trebalo funkcionirati puno bolje, a da bi ono funkcioniralo puno bolje, politika na prvom mjestu bi trebala posvetiti mnogo više pažnje tom tržištu kapitala nego što sada posvećuje. No ni Gažić, ni Brkić, ni sindikalistica Gloković ne trebaju se previše veseliti. Prema prijedlogu iz Državne agencije za upravljanje državnom imovinom, kad radnici te dionice i kupe, dionicama neće smjeti raspolagati 5 godina, nego će one biti pohranjene u posebnoj tvrtki Radio. Neprihvatljivo je i skandalozno da ne mogu radnici participirati više od 25% vlasništva, jer na taj način nemaju niti u kontrolni paket, a u upravljačkom paketu da niti ne govorimo. Na kraju krajeva to je možda i protuustavno, zbog kojeg razloga radnici ne bi mogli kupovati dionice onoliko koliko oni žele. Jer na taj način se onemogućava radnicima da sudjeluju u participaciji. Znači, su osiromašeni od prije, žele kupovati sad dionice, a sad im država još i neke nepovoljne uvjete daje u ovom prijedlogu zakona i još im on ograničava. Znači da su oni građani drugog reda. Iz Državne agencije za upravljanje državnom imovinom, kojoj je na čelu Mladen Pejnović, nismo mogli dobiti komentar. Kažu, još pripremaju konačan prijedlog uredbe, a nije osnovani centar za restrukturiranje i prodaju koji bi postupke trebao voditi. Bez žurbe. Žuriti doista ne trebamo, no pitanja su itekako otvorena. Primjer radnika koji su uspješno preuzeli suvlasnička prava i obaveze svakako je i priča o spasu i opstanku tvrtke ITAS iz Ivanca, o kojoj sve zna i naš gost u Čakovečkom studiju, Siniša Miličić, predsjednik Regionalnog industrijskog sindikata. Gospodine Miličić, dobar vam dan. Dobar dan. Za početak, za gledatelje koji nisu možda dovoljno informirani o tome, u par riječi što se događalo u ITAS-u. Tvrtka ITAS je bila privatizirana
Međutim su vlasnici procijenili da ih ne interesira proizvodnja nego prodaja nekretnina, dakle klasična hrvatska priča, i odlučili su ugasiti proizvodnju, prekinuti sve ugovore sa kupcima i rasprodati zemljište i čak su u to i krenuli. No, međutim, radnici ITAS-a su se organizirali i to su spriječili, a imali su i sreću da su u stečajnom postupku bili većinski vjerovnici pa su mogli upravljati i sa samim procesom stečaja, te su iz stečaja izašli sa novo osnovanom tvrtkom ITAS Prvomajska i postali su većinski vlasnici te tvrtke. Tvrtka i danas radi, i to dobro? Tako je, tvrtka radi. Prošle godine imala 180 zaposlenih, ove godine je zaposleno 40 novih radnika, što inženjera strojarstva, što radnika u kompjuterski upravljanim strojevima. Tvrtka radi, ima 95% izvoza, uglavnom u Europsku uniju i Južnu Ameriku, i njihovi su kapaciteti popunjeni za sljedećih godinu dana sigurno. Da pojasnimo gledateljima što država, što lokalna zajednica, što društvo u cjelini dobiva u situaciji u kojoj se ostvari uspješno radničko dioničarstvo. Pa prvo su na dobitku radnici, jer oni su suvlasnici svojega radnog mjesta. Nastavno na to, ako tvrtka dobro radi, ima koristi i država od toga da se pune fondovi, dakle mirovinsko, zdravstveno, plaćaju se porezi, a i lokalna samouprava također ima svoje prihode i ima manje nezaposlenih, dakle manji su troškovi za socijalne slučajeve. Međutim, rekli ste mi, i kad se dogodi gospodarska kriza, radnici, dioničari drukčije će se postaviti u odnosu na nekoga ko je samo vlasnik i gleda samo profit. Tako je, to je vrlo bitna stvar. Dokazano je u zemljama Europske unije koje poznaju radničko dioničarstvo da kada dolazi do krize, tamo gdje su pojedinci vlasnici ili ponaški tajkuni, oni gase proizvodnju i sele tamo gdje je jeftinija radna snaga. Nasuprot tome, tamo gdje su radnici vlasnici, oni se odriču profita samo kako bi zadržali radno mjesto. Mogu se nadovezati i na primjer ITAS-a. Prošle je godine ITAS bio u poslovnim problemima. Radnici su promijenili direktora i novi direktor im je rekao: ljudi, teško je, ili ćemo otići svi na minimalac, jedno kraće vrijeme, ili zatvaramo tvornicu i idemo na burzu. Sindikalni povjerenik sazvao je skup radnika i svi su radnici pristali da im se plaća spusti na minimalac. Radili su tako 4 mjeseca. Nakon toga firma se oporavila i danas imaju normalne plaće. Dakle, tamo gdje su radnici, vlasnici, njima je u interesu da se njihovo radno mjesto sačuva, dok je privatnom kapitalu kod pojedinca važno da ostvari što veći profit i on će tvornicu zatvoriti i preseliti tamo gdje je jeftinija radna snaga. Inače, neortodoksni pristup u spašavanju radnih mjesta vi pokušavate primijeniti u još jednoj tvrtki koja je u problemima u vašem kraju, to je Autopromet Varaždin, je li tako? Pa htio sam istaknuti kao primjer. Dakle, kada je autobusni promet Varaždin privatiziran, zbog megalomanije vlasnika tvrtka je polako tonula i došla je do stečaja. U stečaju se pokazalo da je tvrtka mogla normalno poslovati, jer mi smo sad već 5. godinu u stečaju i zaposleno je 380 radnika. Oni svaki mjesec redovito primaju plaću, tvrtka normalno posluje i svi dobavljači kao i država, dakle fondovi mirovinskog, zdravstvenog i porezi su plaćeni. Dakle, dokazano je da se može raditi i bez toga da je firma u rukama tajkuna ili kako je to bilo na početku 90-ih zamišljeno, da Hrvatskom vlada 200 bogatih obitelji. Može i drugačije. Kad govorimo inače o ovome modelu, rekli ste mi, radnici ITAS-a imali su sreću nesreći što su isplivali kao većinski vjerovnik, međutim to najčešće nije situacija. Bi li država, ako radnici doista imaju volje pomoći spasiti tvrtku u kojoj su radili, njima trebala ipak na neki način izaći u susret i olakšati im zapravo taj posao? Da li kroz neko kreditiranje, da li uz ustupanje vlasništva u slučaju da naprosto drugog kupca nema? Mislim da tu država ima vrlo jasan i veliki interes. Naime, u praksi je dokazano da je puno lakše i jeftinije sačuvati radno mjesto nego otvoriti neko novo radno mjesto. Kada imamo masu tvrtki koje duguju državi na ime poreza, doprinosa ili nečega drugoga, umjesto da se priđe rasprodaji imovine, trebalo bi vidjeti da li
je ta djelatnost isplativa, da li ona može opstati u tržišnoj utakmici i ako je to moguće, državi bi bilo vrlo poželjno svoj udio prepustiti radnicima, jer bi na taj način zadržali radna mjesta i kao što je primjer u onom stečaju autobusnog prometa, gdje već 4-5 godina ljudi rade, normalno primaju plaću, ali i država normalno ubire sve svoje poreze. Drugim riječima, država je u profitu naprosto zato što oni nisu na socijalnoj pomoći, nego suprotno tome uplaćuju sredstva u fondove, dok bi s druge strane firma nestala, oni završili vjerojatno tražeći pomoć na burzi rada. Rekli ste mi da to što 5 godina radnici pojedinci neće moći pojedinačno raspolagati dionicama uopće nije loše. Zašto? Pa nije loše. Dakle, mi imamo loša iskustva sa pretvorbom i privatizacijom. Radnici su postali vlasnici dionica, ali pojedinačno. Nisu bili okupljeni u one takozvane udruge malih dioničara, a i kada su bile, one nisu vršile svoju funkciju. Naime, uvijek postoji opasnost od toga da se kapital okrupnja. On ima uvijek tendenciju okrupnjavanja, a radnici, kako je kriza i kako imaju potrebu, su skloni tome da prodaju svoje dionice. Dakle, po meni, radnici nikad ne bi smjeli biti direktni vlasnici dionica, nego bi to morali biti kroz tvrtku, nešto ala ESOP, ili kroz neku zakladu, ili kroz neko drugo poduzeće koje bi upravljalo dionicama, a radnici bi bili vlasnici tog poduzeća i mogli bi prodavati udjele u tom poduzeću, dok direktno nikad ne bi mogli raspolagati dionicama, upravo zbog toga da se dionice ne sliju na račun jednoga od tajkuna ili zainteresiranih osoba. Kojima nije ključni prioritet sačuvanje radnih mjesta i proizvodnje. Ono što me još zanima, jesu li radnici ovaj puta dovoljno informirani, prijeti li im ponovno neka zamka poput onih kojima su bili izloženi, na primjer, u kuponskoj privatizaciji? Moje osobno mišljenje je da, nažalost, radnici nisu dosta informirani, pa je svaka hvala ova vaša emisija i prilog u njoj. Dakle, radnici bi se trebali informirati i nikad se više ne bi smjela dogoditi kuponska privatizacija ili ono torbarenje koje je bilo u vrijeme pretvorbe i privatizacije. Iz vašeg iskustva, vjeruju li u prosjeku hrvatski radnici u opstojnost i perspektivu tvrtki u kojima rade, koje se danas nalaze u problemima? Koliko, po vašoj procjeni, će oni reagirati voljno pokušavajući spasiti svoje tvrtke? Mislim da hoće, a i zbog razloga što radnici nemaju velikog izbora. Oni se moraju boriti za svoje radno mjesto, a kada postanu vlasnici, onda im je životni interes ne da se čuvaju kapital, nego da se čuvaju svoje radno mjesto. Mislim da su radnici spremni i sposobni, a malo informacija više ne bi nikad škodila. I za kraj ova najavljena potencijalna granica od najviše 25% dionica koje bi mogle biti prodane radnicima, nije li ona zapravo na neki način potpuno poništenje ideje radničkog dioničarstva? Pa mislim da je tu došlo do nerazumijevanja. Vjerovatno bi država prodala 25%, ali radnici uvijek mogu kupovati dionice na burzi ili od drugih i mogu preuzeti čak i većinski paket. Dakle, to nije sporno. Mogu trgovati sa onim dionicama koje su slobodne. Gospodine Miličić, puno hvala na gostovanju našoj emisiji i na pojašnjenjima koje ste nam dali. Hvala i vama. Lijep pozdrav, a mi se